Pozdrav, dobar dan. Moje ime je Boran Lončarić, jedan sam od dvojice osnivača i vodim tvrtku GDI preko 30 godina. U njoj radim zajedno sa sada već preko 250 kolega, krećemo se prema brojci od 300. Nakon Zagreba, Osijeka i Rijeke u Hrvatskoj, od ove godine imamo i ured i naše članove tima i u Dalmaciji, u Splitu. Prisutni smo u čak 14 zemalja na tlu Europe, a odnedavno i u Aziji. Da mi je u doba kad smo osnivali GDI ili čak prije samo 10 godina netko rekao da ćemo takvu stvar uopće i pomisliti, potom je promisliti, isplanirati, djelovati i ostvariti je, bili bismo vrlo iznenađeni. No, mi u GDI i dalje promišljamo i dalje djelujemo, a prostor za napredak uvijek postoji. Sve što mi u GDI radimo, inspirano je vama. Sve što mi radimo, radimo za vas, kako biste i vi mogli sa našim alatima, tehnologijama, podacima postizati izvrsne i još bolje rezultate, ostvarivati velike uspjehe i napredak. Hvala vam što ste nam se pridružili na još jednoj godišnjoj GDI Solutions Day konferenciji, našem tradicionalnom okupljanju, koje GDI sa svojim korisnicima i partnerima kontinuirano organizira u svoje 32 godine postojanja, rada i rasta. Kao što generacije tehnologije uvijek idu naprijed, tako je i način, format i tehnika održavanja GDI Solutions Day ono što se mijenja, no namjera i cilj su uvijek isti. Naznačiti da je temelj napretka uvijek u znanosti, znanju, informacijama i najsuvremenijim tehnologijama, proizvodima, uslugama i rješenjima. Upravo stoga ova naša GDI Solutions Day konferencija 2021. godine nosi naziv Think and Act Now. Promislite i djelujte sada. Jer samo djelovanjem, samo s act, dolazi i ono postignuće, achieve. Dolazi do toga da pozitivno i ostvarujemo. A čime ostvarujemo, čime djelujemo i čime postižemo? Mi smo nekako viđenja da je ključni aspekt da danas to postižemo prije svega kroz digital operations. Druga važna sastavnica je digitalna stvarnost, digital reality ili digital realities. A ono što nas možda čak i najviše kao konačni rezultat zanima jesu digitalna analitika, digitalni uvid u trendove i podatke i ono što bismo nazvali digital intelligence, digitalna pamet koja nam omogućava da zapravo uočavamo trendove, korelacije i da zapravo poluautomatski, automatski poboljšavamo procese. Međunarodna GDI nagrada je nešto što dodjeljujemo korisnicima ili partnerima koji su svojom inovativnom implementacijom GDI rješenja ostvarili poseban doprinos digitalizaciji industrije, javne uprave, zaštite okoliša ili društva u cjelinu. Dozvolite da navedem naše ovogodišnje dobitnike. To su prije svega u području javne uprave, Agencija za katastar nekretnina Sjeverne Makedonije, agencija koja je zaista postigla nešto što je diglo Sjevernu Makedoniju na nivo koji zaista pruža jako dobru osnovicu, ako ne da su i bolji od nekih zemalja Europske unije. Na primjer, kompletno lidar snimanje većine Makedonije izvedeno je već prije nekoliko godina, portali su na raspolaganju, podaci su u korištenju od ostatka javne uprave. Zahvaljujemo se. Sa druge strane, u okviru A1 multinacionalne grupe digitalnih omogućivača, digital enablers, gdje radimo sa operativnim tvrtkama unutar A1 grupe u više od 5 zemalja, ove godine posebno naglašavamo članicu multinacionalne grupe A1 Slovenija. U okviru energetskih tvrtki, dozvolite mi da dademo jedno posebno priznanje, posla ima još jako mnogo, nacionalnoj energetskoj tvrtki Mađarske, holdingu MVM, gdje radimo sa nekoliko odjela, kao što je Mavir za prijenos električne energije ili MVM Next Gas za distribuciju plina. Sa sljedeće strane, u segmentu industrije koja je možda
manja obimom i ne djeluje kao prirodna okoliš gdje će se raditi napredna tehnologija. No ipak, zamislite da je specijalizirana hrana, specijalizirani način isporuke hrane je u Srednjoj Europi nešto što je vrlo zanimljivo i nalazimo u tom segmentu izuzetno inovativan pristup tvrtke koja je Panpek je u Hrvatskoj, ali ona je zapravo članica međunarodne srednjeeuropske grupe Enterprise Investors. Na zadnjem mjestu, ali ne nikako najzadnije po važnosti, dajemo posebno priznanje i osobi koja je svojim razmišljanjem unaprijedila način i pristup rada u lokalnoj upravi, a to je docentica doktorica Nasiha Pozder, docentica na katedri urbanizma Arhitektonskog fakulteta u Sarajevu, glavna projektantica Instituta za arhitekturu, urbanizam i prostorno planiranje, te ujedno voditeljica radne grupe za digitalnu platformu pametnog grada, odnosno pametne lokalne uprave kantona Sarajevo. Čestitamo svima. Mi iz GDI-a pomažemo da se optimalne rezultate postiže kroz rješenja koja su operativno učinkovita te prijemčiva za korištenje. Jednostavna, laka korisnicima za razumijevanje, a koja za veliki broj standardnih funkcija u srednjim i manjim organizacijama ulaze u rad jednostavnije nego pred nekoliko godina. I to samo aktivacijom te eventualnom konfiguracijom softvera kroz takozvani no-code način implementacije. Pri svakoj aktivnosti i djelovanju nastojimo vam pomoći da usvojite zeleni pristup tom djelovanju i postizanju napretka, te da imate alate za uspostaviti još odgovorniji odnos prema okolini i okolišu. Nakon što smo svi zajedno u primjeru logističkim procesima desetljećima štetili svojim aktivnostima, nekim dijelom ispušnim plinovima i slično, a paralelno zatvarali oči pred nastalom štetom, priroda nam, kao što vidimo kroz klimatske promjene, polagano okreće leđa. Zato svi, i industrija, i javna uprava, i edukacija, a ne samo agencije za zaštitu okoliša, trebamo djelovati sada i preuzeti odgovornost kroz razne učinkovite sustave i digitalne operacije za osiguranje održive budućnosti. Pri tome, Europa je već snažno krenula u tom smjeru održivosti i ima ambiciju postati prvi klimatski neutralan kontinent do godine 2050. Kroz najrecentniji plan oporavka sljedeća generacija Europske unije, Next Generation EU, Europska unija odlučila je u zelenu i digitalnu tranziciju uložiti 750 milijardi eura. Korake prema održivoj budućnosti u tom duhu kojega smo potpuno osvojili kod nas, već smo poduzeli mjere i mi u GDI-u. GDI Green, naša je misao vodilja. Klimatski izazovi nisu više daleka budućnost i s njima se trebamo suočiti sada, bez odgađanja, djelujući zajedno, uvodeći pametne digitalne operativne sustave. Već 32 godine surađujemo s Esrijem, svjetskim liderom u softveru i tehnologiju za modeliranje i mapiranje, odnosno Geographic Information Systems. U tom dugom periodu funkcionalnosti ArcGIS sustava koji je cjeloviti geoinformacijski sustav, a complete geoinformation system, izuzetno su se proširile. Kada smo započeli raditi s ArcGIS-om i kad sam ja još bio instruktor za PC ArcInfo, baratalo se s nekoliko stotina funkcionalnosti. Danas ih u cjelovitom sustavu ArcGIS ima više od 10.000. Koristimo ključne elemente tog sustava, najvažnije funkcionalnosti tih 10.000 koje je zaista izuzetno teško sve znati, te ih primjenjujemo u unapređivanju poslovnih procesa svojih korisnika. Drago mi je istaknuti da je jedan od naših najdužih i najcjelovitijih korisnika ArcGIS sustava na nedavnoj Esri Users Conference 2021. održanoj u srpnju. Grad Zagreb među više od 100.000 nominiranih korisnika dobio nagradu za posebno postignuće u korištenju GIS-a. Ono što me osobito veseli jest naša vlastita obitelj proizvoda i rješenja za digitalne operacije. GDI Ensemble,
cjeloviti digitalni sustav za operacije. A zadovoljstvo je što s vama mogu podijeliti i vijest da je dana 30.7.2021. završeno produženo testiranje i objavljena inačica GD Ensemble verzija 10.10. GD Ensemble je najstrateškija investicija u produktizaciju svog onog znanja na optimalnom uređivanju procesa i kolege će vam uskoro i same ispričati, ja ću navesti tek nekoliko primjera. Jedan od primjera su digitalni blizanci, digitalna stvarnost formirana kao i digitalni blizanac za institucije i tvrtke koje se bave, na primjer, vodoopskrbom i odvodnjom, a kojima je tako omogućeno smanjenje gubitaka vode i olakšana operacija vođenja, održavanja i razvoja vodoopskrbne mreže. Digitaliziramo i plinovode, visokotlačne za prijenos, a i one u distribuciji. Također kreiramo i unapređujemo pametne gradove i zajednice i zadovoljstvo nam je da nam se uz gradove kao što su Zagreb i Dubrovnik u ovoj godini pridružio i grad Split uz značajnu implementaciju 3D modela i podataka o infrastrukturi grada, komunalnim uslugama, pa i u procjeni solarnog potencijala i obnovljive energije za građane. Pružamo i rješenja za upravljanje terenskim aktivnostima i upravljanje imovinom, čime smanjujemo troškove tvrtke, povećavamo njihovu učinkovitost i transparentnost. Kroz Next Generation European Union, Europska unija poticat će mlade na studiranje znanosti i tehnologije koje otvaraju vrata zelenim i digitalnim radnim mjestima budućnosti. To je zapravo ono na što smo mi već fokusirani dugi niz godina. Podržavamo mlade u njihovoj edukaciji i razvoju u STEM području, kako u srednjim školama, tako i na svim razinama i sveučilišnog obrazovanja, a ne zaboravljajući podržavati pri tome i umjetnost. Uz donacije i stipendije, ove smo godine proveli izuzetno fascinantnu i akciju koja mene čini izuzetno zadovoljstvo, akciju Učite kroz GIS, koji je projekt u sklopu kojega je GDI za preko 50 srednjih škola u Hrvatskoj omogućio korištenje preko 2000 licenci za digitalnu prostornu edukaciju, konkretno ArcGIS Online programsku opremu za učenike, nastavnike i škola. Ulaganje u generacije koje tek stasaju, kao i nesebična razmjena znanja, alati su metode, način promišljanja kojima zajedno osiguravamo bolje sutra. A upravo to da zajedno radimo je ono što želim istaknuti pred kraj svog obraćanja. Sve ovo što sam spomenuo da smo i ove godine i svih proteklih godina i desetljeća gradili u GTI-u, proizvod je zajedničkog truda i rada naših timova zaposlenika. Za kraj, još jednom želim naglasiti da čvrsto vjerujemo da ako stojimo na mjestu i čuvamo stečena znanja i iskustva, ako smo statični, zatvoreni, držimo stvari samo za sebe, priječimo put razvitku i napretku i to nije dobro. Zato nemojmo samo govoriti, pokažimo, otvorimo se, nemojmo samo obećavati, dokažimo, ostvarimo. Nemojmo samo planirati, nego djelujmo i to sada. Siguran sam da smo i mi, ali i vi, spremni za novu eru i kreiranje digitalne i održive budućnosti. Vjerujem da ćete nam se pridružiti u tome i ići naprijed. Čuvajte se, budite odgovorni i nadam se da se iduće godine ponovno družimo svi zajedno uživo. Sretno i imajte dobar Solutions Day.